skretanje pažnje, osveta ili samo provokacija. Solud slučaj iz Bajakova, jedna je od tema za mog večerašnjeg gosta. U studiju mi se pridružio, krešno macan. Dobro večer, dobrodošao u direktu. Dobro večer, sporije večeras. Oće, večeras sporije govorimo. Kako tumačiš e, ova događanja na granici, na Bajakovu, ovo maltretiranje. Bih rekla, sumnjam nekako da se granični policajac sam sjetio, a vidi se verine, sad ćeš ti vidjeti. Ma očito su imali informaciju da ide na, na taj rođendan, dan pa službe rade svoj posao, pa su ne, sa svim ovim događajima, su događali prethodni dan, o kojima mi nemamo pojma. Dakle, to je zanimljivo. Oni cijelo vrijeme pričaju kako mi pratimo njih, dišemo s njima, nemamo pojma da je nekakav odjetnik bio 15 dana u zatvoru zbog nečega. Sigurno nije bio zato što je slušao pjesme samo, ali oni to tako slože. I onda su, u stvari, ja mislim da je prvenstveno su htjeli pitati je kao možeš li ublažiti malo retoriku okolitija. mislim da je to jedni bio problem. Nima, e, nima nepaš, demonstracije okolitija su sve narodne, jake su, ne može i se reći da su političke, da je samo opozicija, narod se digno protiv toga i to mu je jedan interni problem. I onda kad ima interni problem ajmo, ajmo stvoriti neprijatelj zvana onda mu je puno lakše, a ovdje se za sevrninu mislim da su htjeli obaviti razgovor da su ga loše obavili i na način na koji su to radili bez veze je bilo. Da, da možeš ublažiti malo. Od kad se to, uh, od kad to živimo u svijetu u kojem nisam znala da i dalje živimo zapravo u svijetu u kojem se zbog stavova može na taj način se ispitivati čovjeka na policiji zbog izrečenih stavova. Je li ovo što se tamo dogodilo uopće zakonito? Pa očito u Srbiji postoji taj popis, kako je rekao ministar Dačić, postoji popis ljudi koji su izrekli nešto što se ne slaže sa službom politikom. Verbalni, delikt. verbalni delikt je, ali Za koji smo delike... isto misli da ne postoji. A, da, ali verbalni delikt je kada napravite nešto što je baš zabranjeno, Kako mi znamo što je zabrajeno reći o Srbiji? Ne, ne bilo tko ko komentira nešto što je zabrano. nije ni javno iznesena neka politika pa ste vi protiv te politike znači ovo je zapravo bila packa za severinu zbog njezinih stavova e, prije svega za Litija, zato što mislim da e, bilo kako dolijevanje ono, ulja na vatru Litija ne paše vučiću jer se boji da bi mogli iz, izmać kontroli a on stvara ovu priču oko vanjskih neprijatelja pa na makar bila dvostruka snajka, evo ispala i severina znači slažeš se s ovim da njemu paše kad stvari doma ne idu dobro ajmo se mi okrenut Hrvatskoj. Pa, onda uvijek citira direkt dakle treba najbolje pa nešto evo sutra smo u svim ovaj, novinama srbijanskim zato što njima paše kao vidite kako oni nas mrze vidite kako se oni bave nama ne bave se svojim stvarima i tako dalje onda macan ne ide u srbiju preko granice ćemo pa ono, biti spremni voda i ostalo pa ako urede tri sata zanima me čitam večeras da poznati srpski odvjetnik čedomir stojković kaže da je to provedeno po naredbi bezbednostno informativne agencije da nema u to sumnje misleći da je to provedeno po nečijem nalogu i čijem pa, pa kažem nešto se događalo znači, oko ovog odvjetnika koji je tu bio mislim Mm -hmm. bio kod nas u zatvoru, ali ja nisam čuo vijest prva uh, vijest danas da uopće da se nešto događalo. Ali oni to napumpaju kod tog odvjetnika koji je slušao, kako smo rekli, Baja Mali, Baja mali Krinđa. krinđa. Dakle, problem s Baja Malim Krinđom da on uistinu promiče ona ratne zločine i ono, pjeva pjesme koje nisu prihvatljive i on ne bi vjerojatno mogu ući lako u Hrvatsku da, da dođe na granicu gdje zbog njega bi zaustavili. No. Jer, je, jer je, upravo zbog im, ima trek rekord takav da je on jednostavno njega pozivaju na proslave oluje i tako dalje upravo da bi, da, mislim da bi provocirao. Tako da je, da, ajmo reći, nešto je tu još bilo oko, oko ali evo, u nas uopće niste, evo, da večera sam pitao, jel znamo išta o tome, ne znam. Je li misliš da je to bila njihova odmazda, osveta njihova za toga? nije čak odmazda, nego jednostavno to je, i oni već tjednima dižu tu priču oko, oko, oko Hrvatske i kako Hrvati, jer njima su potrebni Albanci, eh, Kosovo s jedne strane, s druge strane Hrvati, kao da je Srbija ugrožena, onda se vuči pojavlja kao spasitelj Srbstva i Srbije, i on, on, onda se zabravljaju unutarnje stvari. To uvijek, kad je god kriza, uvijek isti, isti scenar. Imali smo te špijune Hrvatske prije par godina, ništa ne znamo o tom čovjeku, ne znamo mm. ništa o toj priči. Opet se pojavi, danas, navodini, kosovarski neki špijun. Danas, dakle, danas, očito je organizirana akcija da se, da se pokuša stvoriti neka tenzija. Mislim da Macron dolazi za koji dan mm. u, u Srbiju. Tako da se sve to, ono, poku... ovo su nam saveznici, a ovo su nam neprijatelji. Kako komentiraš ovog Aleksandra Vučića od večeras, koji kaže o Severini, mislim, sve najgore, ali to je bilo nepotrebno i glupo, ali i svejedno je ipak ubacio, mi nećemo hapsiti one koji slušaju sam. Ne samo što neće, on je rekao čak da ona sve što priča gluposti, nešto mm. ovako rekao rekao upravo zato što ona nije pričala gluposti, ona rekla puno nezgodnih stvari po njega, što smo vidjeli večeras po ovim komentarima fanova, onda da bi smanjio štetu, dakle, bilo je glupo ovo kako je nakroj ispalo. I, i da, s obzirom, sve što je ona rekla, to je štetno po njega, onda on kaže sve su to gluposti, nemojte slušati, nemojte komentirati i ne držim do nje. No. Iako da, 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 da je i sve to istina ne bi zaustavljala. Zanimljivo je, jer sad su ju podržali mnoge srpske zvijezde i konstrakta i svi. Međutim, Severina se međuvremenu ponovno javila i rekla je, molim sad, hrvatske policajce da moje kolege normalno puste uh, da idu raditi znači ne očekujemo sad Jelena kolege, Karleuša kolege... Jelena Karleuša neće biti u ključu ne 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 ona krijevsku ne krijevsku ali moja mali krizza sigurno neće doći u hrvatsku uh...